u prošloj epizodi. Prije nego prođete! Kroz ovu odaju. Morate pristati! Suočiti se s opasnošću. Stoga neka natjecanje! Sada započne. Zato se morate boriti kao tim. Onda ćemo se tako i boriti. I bio bi počašen da se Joey bori uz mene. Dogovoreno, kompa. Čast prvog poteza pripada meni. Labirint. Labirint? Točno, a osim ako se ne znate dobro snalaziti, bit ćete izgubljeni u njemu zauvijek. Napadač s sjekirom, napad! Aj, položit ću još jednu neotkrivenu kartu na igralište. Zloglasni pauk. Također ću postaviti labirint tank u napad i pomaknuti ga naprijed 7 mjesta. Igram Gorštaka u napadu. Naprijed 4 mjesta, u labirint. Skrivena sjeno, napadni Gorštaka, odmah! Bojim se da ne. Kunai s lancem! Što je to? Napadaču s sjekirom, potegni ga! Karta koju sam malo prije odigrao neotkrivenu bila je karta zamka. Kunai s lancem hvata bilo kojeg suparnika. Gorštaku, napadni skrivenu sjenu. Sada će tvoja sjena biti uništena. Ako ovako nastavimo, pobijedit ćemo u ovom dvostrukom dvoboju i imati dovoljno zvijezda za ulazak u dvorac. Točno. Gospodine Pegaze, pisao sam da biste htjeli znati, Seto Kaiba je primjećen na otoku. Ne brini, Kaiba će doći k nama jer na kraju krajeva imamo mamac. Vrijeme je za poboj! Uskoro sam kod Pegazovog dvorca. Moram biti na oprezu. Njegove su gorile posvuda. Ali oni me neće zaustaviti. Ništa me neće zaustaviti. Mokubin život je u pitanju. A ništa nije važnije od mog malog brata. Nakon što su nam umrli roditelji, obećao sam da ću se uvijek brinuti o njemu. I hoću. Uvijek se uzda u mene. Neću ga razočarati. Niti sada, niti ikada. Znači, to je slavni Seto Kaiba. Tražiš svog malog brata, nema sumnje. Ideš sa mnom. Zapravo, ti ideš sa mnom. Pomoći ćeš mi pronaći Mokubu, gdje god da ga Pegaz drži. A sad, za početak, uđimo unutra. Pomoću zamke, naš ste napad zaustavili! Baš kao što ste i riječ dali, ali s našim bodovima. Ispred vaših! Mi još uvijek imamo prednost! Tek smo se zagrijali. Za sad jedino čudovište koje imam na igralištu je moj napadač s sjekirom. Moram potpomoći naše napadačke snage. A sada je na redu moj ognjeni vitez. Stavljam ga u napad. Njegova je razina moći 5, ali ja ću ga pomaknuti samo 4 mjesta. Isto ću tako pomaknuti napadača s sjekirom 4 mjesta kako bi ga pridružio i učvrstio naše snage. Već sam iskoristio kartu zamku Kunai s lancem, ali još uvijek djeluje kao pomoćna karta i povisuje napadačku moć napadača s sjekirom za 500 bodova. Da vas sad vidim, blizanci! Nije bitno broje li vaše snage kartu, jednu ili dvije. Jer uskoro neće biti niti jedne. Labirint tank, naprijed još 7 mjesta.
Labirint tank vlada futurističkim naoružanjem. Tvoji zastarjeli vojnici nemaju šanse, a uskoro će biti na dometu. A negdje u labirintu vreba još jedna zamka za tvoje neoprezne ratnike. Zar doista misliš da imaš šanse? Prestajete li vas dvojica ikad mljeti? Ti si na redu, Jugi. Onda ću odigrati mračnog čarobnjaka u napadu. Pomičem ga naprijed 5 mjesta kako bi obranio naše druge ratnike. Fenomenalan potez, Jugi. Sada je družina na okupu. Oni su tim baš kao ti i ja, kompa. Točno, Joey. Snaga je u brojevima. Zajedno imaju puno veće šanse osvojiti ovaj ubitačni labirint. To ćemo još vidjeti. Prestani se kesiti i spljuri. Što je to? To je čarobna karta, a to je povod za slavlje, brate. Točno! Ha! Ha! Sada se suočite s nakrivljenom moći čarobnog labirinta. Što se događa? Labirint! Mijenja se! A to mijenja cijelu igru! O ne! Labirint mijenja oblik! Da, ali što se to znači? To je baš sjajno. Naši su dečki odsječeni jedni od drugih. To je moć čarobnog labirinta. Da preoblikuje labirint prema našoj volji. To bi ih trebalo uzdrmati. Skladni par je jak samo koliko je njihova najslabija spona. A ta spona si ti. O ne, naša je strategija propala. Ne da im da te uzdrmaju, Joey. Točno, Jugi. Moramo biti cool. Napadaču sjekirom, ognjeni viteže, naprijed i regrupirajte se. Što se bliže naši dečki približe izlazu iz labirinta, bliže smo izlazu odavde. Čekaj, Joey! Pazi! Prekasno! Aktivirao je moju zamku. Što? Zloglasni pauk napada napadača sjekirom. Napadaču sjekirom, odgurni ga! Preslab je! Zloglasni pauk smanjuje moć napadača sjekirom na njegovih 1700 bodova. To znači... Tvoj napadač sjekirom je prošlost. I gubiš 400 životnih bodova. 400 bodova? Imaš pravo, Joe je ušetao ravno u nju. Dobra zamka, moj brate. To je samo početak. Labirint tank, naprijed još 7. A onda ću položiti još jednu kartu. U obrani. Nećeš nam reći koja je to karta? Imate dovoljno briga. Moj labirint tank ima sada na dometu tvog ognjenog viteza. Gotovo je s njim u sljedećem potezu. A onda se možete brinuti o drugim iznenađenjima koje vam spremam. Ovo ne izgleda dobro. Vidim i sam. Sva sreća da je Jugi sljedeći. Idemo u protunapad. Igram čarobnu kartu Čarobna kutija u kombinaciji s mračnim čarobnjakom. Zatvaram svog mračnog čarobnjaka unutar prve čarobne kutije, dok mačevi padaju iz zraka. Što je to? Majstor dvoboja je poludio, žrtvuje vlastito čudovište. Ne, čekaj. Još jedna kutija stvara se oko mog zloglasnog pauka. Moj je pauk pretvoren u lažnić, a njegov je mračni čarobnjak neozlijeđen. Neozlijeđen. Točno, moj mračni čarobnjak je čarolijom promijenio položaj s tvojim čudovištem, hvatajući ga u prvu čarobnu kutiju i privodeći kraju moju magičnu točku. To! Da vidimo ćelavog. A što se tiče njegovog tenka, mračni čarobnjaku, napad mračnom čarolijom! Kako ovo djeluje na vaše bodove? Zajedno, Joey i ja ćemo svladati bilo kakvu prepreku koju nam stavite na put.
Imaš odobrenje za ulazak, otvori ih. Ne misliš da bismo trebali pozvoniti? Mislim da bi ti trebao začepiti i otvoriti vrata. Otvori ih s mjesta. Znaš da Pegaza nitko ne može zateći nespremnog. On vjerojatno već zna da si ovdje. Nekako. Veliki brate, gdje si? U redu, čelovci, sad ćemo vas prodrmati. O sebi imate previsoko mišljenje. Pokaži im, brate, naše bogove silne. Ne sviđa mi se kad se taj bezoznjak ceri. Sanga, bog grmljavine, jedan je od triju bogova koji upravljaju grmljavinom, vjetrom i vodom. Preostale dvije karte su Suin, bog vode i Karkazeđin, bog vjetra. Ako budemo imali sreće, još dva poteza i sve ih pozovemo mogu se spojiti kako bi se stvorio svemoćni zaštitnik. Prestani s mumljenjem, čelavi, požuri i povuci. Ne tako brzo. Za kraj položit ću ovu kartu neotkrivenu. Pobuđuje radoznalost, jeli? Što bi to moglo biti unutra? Ne znam, ali razbit ćemo je i saznati kad naši dečki stignu tamo. Ognjeni viteže! Idi naprijed još 5 mjesta. Uskoro smo tamo, Jugi. Ne mogu im dopustiti da pobjegnu iz labirinta dok nismo skupili sve dijelove svemoćnoga. Sada ćemo provjeriti. Suiđin, bog vode, udvostručen je. Još jedna kineska kutija. Što bi to moglo biti? Imam loš predosjećaj u vezi tih kutija. Osjećam nešto drevno i zlo. Kao da mogu osjetiti moćne, opasne energije koje pulsiraju unutar njih. Ne možemo pozvati zaštitnika, ali još uvijek možemo usporiti neprijateljsko napredovanje. Igram sada svoju skrivenu kartu. Proždrljivi crve, vrati se sada na površinu u napadu. A i osnažit ću ga pojačanjem, koje povećava njegovu napadačku moć za 400 bodova. Kakva je ovo zvijer? To je podzemni stvor i dolazi po tebe. Kamo je nestao? Gdje se ta stvar skriva? Ne! Ne! Moj gorštak! Gledajte kako vaši životni bodovi klize prema dolje. To nije pošteno! Taj se stvor može pojaviti bilo gdje! To je istina. Igralište njima daje prednost. Tako je. Nitko ne može pobjeći. O tebi ovisi, Jugi. Izvuci neki trik iz šešira. Dobra ideja. Igram čarobne šešire. Šeširi, pojavite se! A što se tiče naših ratnika, sada ih vidite, a sada ne. Šeširi! Udvostručuju se, skrivajući sva čudovišta. To, Jugi, to će zbuniti njegavog crva. Napadačka moć proždrljivog crva je samo 2200, a mračnog čarobnjaka 2500. Stoga ako crv izabere pogrešan šešir i otkrije mračnog čarobnjaka, uništit će samog sebe. A to i tvom vitezu jamči sigurnost. Jer uz mračnog čarobnjaka crv se neće usuditi napasti niti jedan šešir. Tvoj mali plan nije potpuno siguran kao što misliš, Jugi. Krotitelju, pojavi se sada u napadu! Krotitelj! Inače ne bi mogao kontrolirati proždrljivog crva ili bilo koje drugo čudovište. Ali, koristeći ovog krotitelja mogu dodati 600 bodova napadačkoj moći proždrljivog crva i također natjerati crva da slijedi upute mog krotitelja za vrijeme mog poteza. 2800. To čini napadačku moć proždrljivog crva višom od one mračnog čarobnjaka. Sada, krotitelju, naredi bratovom proždrljivom crvu da uništi jedan od čarobnih šešira! S njihovim proždrljivim crvom ojačanim pomoću krotitelja sve se ovo svodi na sreću. Prazan šešir. Ideš, to je bilo blizu.
Ovaj put je sreća bila na našoj strani, ali proždrljivi crv će ponovo napasti u sljedećem potezu. Samo s jednim preostalim šeširom bit ćemo u nepovoljnom položaju. Što možemo učiniti? Ne preznojavi se, sve sam smislio. Ti samo sjedi i gledaj mene i ognjenog viteza kako napadamo. Joey, što to radiš? Pa je on lud? Njegov je vitez bio na sigurnom. Ne brinite, ovaj put znam što radim. Igram čarobnu kartu, Salamandra! Točno, i trebate se bojati. Ona pojačava bilo kakvu vatrenu oštricu i povisuje mu bodove za napad za 700. Viteze, ognjeni Salamandra napad! Kamo ide? Dobra izvedba. Ne samo da Salamandra povećava napadačku snagu viteza, već zbog crvove slabosti na vatru poništava dodatne bodove koje crv dobije od krotitelja, vraćajući njegovu napadačku snagu na 2200. Manje nego moj super snažni vitez, crv je pao, ili da kažem izgorio. Da vas vidim! Sjajan potez, Joey. Bravo! Potegni kartu koju trebamo! Svakako. Ovaj treći će dio zapečatiti sudbinu njihovu. Treći dio s kojim ćemo stvoriti novo! Čudovište koje će uništiti sve! Protiv! Trojstva! Ne mogu se braniti! Sve njihove životne bodove mi ćemo raskomadati! Pozivamo te, kazeći Bože vjetra! Jugi, što se događa? O ne, trojstvo! Oni su u rangu s Exodijom. Prirodne sile krvljavine vode i vjetra, Suđi, Sangar, Kazeđin, počnite! Svoje moći u vječno svjetlo stopite! Pokažite ovim glupanima svoje moći silne! Pazi, dolazi! Što je to? Ne znam. On znači boli neopisive! Na naše će grobove staviti natpise! Sveočni zaštitnik! Protiv našeg svemoćnog zaštitnika ne možete nikako pobijediti! Da, ima moć 3 čudovišta. Da, on je 3 tipa u jednom. Nikad nećemo izaći iz ovog labirinta. Što tu sada rade? Ne znam, ovo loše izgleda. Ma ne budi takav pesimist, Bakura. Ako ih ne poraze, nikada nećemo izaći iz labirinta. Tristane, hvala ti što si me raspoložio. Onda mislite da nas možete poraziti sa svojim velikim trostrukim tipom? E pa mi ne odustajemo! Ti mora da si lud! Nitko još nije prošao pokraj svemoćnog. Sastoji se od 3 dijela, svaki upravlja prirodnom silom. Nikad nećete proći pokraj njegove udružene moći. Lutat ćete labirintom! Izgubljeni cijelu vječnost. Ja i Jugi suprotstavit ćemo se bilo čemu. Joey ima pravo, mi smo tim. Nikada nećete poraziti našu udruženu moć. Povucite potez! Rekao sam da me odvedeš Mokubi, a ne u razgledavanje. Nikad kraja. Ti se tuneli protežu kroz cijeli otok. Da te ja ne vodim godinama bi tražio izlaz odavde. Nemoj ništa umišljati. Slušaj, mršavi, ja sam puno veći i snažniji od tebe. Uspio si me zaskočiti samo zato jer si se prišuljao i uhvatio me nespremnog. Što me ne sprečava da se okrenem upravo sada i bacim. Samo pokušaj i oborit ću te. Dobro, kad tako kažeš. Ništa me ne bi više obradovalo nego da opet sjedinim tebe i tvog brata Mokubu. Obećao si, Seto. Obećao si da nikad nećeš dopustiti nikom da nas razdvoji. Čak i u sirotištu. Kad su sve druge dječake posvajali jednog po jednog. Neki su roditelji htjeli tebe, rekli su da si genij. Ali ti si odbio ići. Bez mene. Hvala ti, to si mogao biti ti. Ali ti si rekao da ne odlazimo iz sirotišta sve dok ne možemo otići zajedno. Nećeš im dopustiti da nas razdvoje. Nikada, ne brini. Nikada nas nitko neće razdvojiti. Ali što je s Pegazom? Nisi ga mogao spriječiti da me zatvori. Je li on preveliki zalogaj za tebe? Što ako je zatvorio i tebe također? U redu, dalje od ovoga ne idemo. Gdje je Mokuba? U Pegazovoj šaci, baš kao što ćeš i ti uskoro biti. Prestani se igrati. Alarm. Ako želiš pronaći brata prije nego stigne pojačanje, bolje požuri. Čuvari će biti ovdje svaki čas. Mokuba. Moram ga izvući odavde. Što dalje od Pegaza?
Gospodine Kemo se javio. Čini se da je Seto Kaiba primijećen u tunelima. Još mi jednom, Kroke, javljaš nešto što već znam. Molim za oprost, gospodaru. Moli kasnije, kada budeš kažnjen. Seto Kaibino prisustvo na otoku nije dio mog originalnog plana. Ali možda mogu ovo okrenuti u svoju korist. I svoju zabavu. Seto, moj brat je ovdje. Na potezu si, Jogi! Napadni tog ružnog tupana! Ništa u mom špilu nije dovoljno moćno da napadne svemoćnog zaštitnika. Mogu samo odigrati ove. Kakav promašeni potez! Bojite se, jer su sva vaša čudovišta preslaba da bi napala naše! Svemoćni zaštitniče, upotrebi svoju silnu moć! Napadni ognjena viteza! To je to, odlazimo u velikom stilu. Napad krvljavino! Ognjeni vitez će uskoro izgorjeti.